Evo tradicionalnog recepta za kremšnite, poznate po bogatom kremastom punjenju i hrskavom lisnatom tijestu. Uzdjeli pjenasto umuti 8 žumanjaka sa 200 g šećera. Dodaj 120 g brašna i 3 žlice toplog mlijeka kako bi smjesa postala glatka. U vruće mlijeko u koje ste dodali 3 vanilin šećera polako ulij smjesu s jajima, neprestano miješajući. U međuvremenu, posebno umuti bjelanjke s prstohvatom soli u čvrsti snijeg. Kad se krema zgusne, brzo umiješaj snijeg od bjelanjaka u vruću kremu, lagano miješajući dok ne postane homogena. Kuhaj još par minuta na laganoj vatri. Lisnato tijesto podijeli na 2 jednaka dijela. Svaki dio tanko razvaljaj prema veličini pleha i ispeci. U duboki pleh, isti u kojem si pekla tijesto, stavi prvi sloj lisnatog tijesta, pa prelij vruću kremu preko tijesta i ravnomjerno je rasporedi. Na vrh stavi drugi dio tijesta. Ohladi pa izreži na kocke. Pošećeri. I to je to, hvala što ste na mom kanalu. Ako vam se sviđa recept, zapratite me i dajte jedan like.